Strasbourg, grad u kojem se nalaze sjedišta Europskog parlamenta, Vijeća Europe i Suda za ljudska prava. Ovdje se održavaju plenarne sjednice, raspravlja se o važnim odlukama koje se tiču svih nas. A priliku da zavirimo u backstage pružila nam je europarlamentarka Romana Jerković tijekom zanimljivog studijskog posjeta. U Strasbourgu imamo plenarne sjednice. Uvijek je to užurbani period, vrlo intenzivan, opsežan dnevni red i sjednice koje počinju od jutra traju do kasno na večer. Ovaj tjedan je obilježen obraćanjem predsjednice Europske komisije von der Leyen o stanju u Uniji. To je napravila i prošle godine i to je govor od kojeg se jasno puno očekuje. Romana, čime se ovdje bavite? Što će biti vaša najveća ostavština? Digitalni identitet i digitalni novčanik je nešto na čem moj tim i ja radimo već 2 godine. Izvjestiteljica sam Europskog parlamenta za taj zakon. To je zapravo zakon koji će biti pretočen u zakonodavstvo svih zemalja članica. Radi se o nečem što će potencijalno biti novi roaming, nova uspješna roaming priča. Zašto? Zato što će nam omogućiti da pomoću jedne male aplikacije na našem pametnom telefonu možemo pohraniti dokumente od osobne iskaznice, putovnice, vozačke dozvole, čak i rako i zdravstveni karton, elektronske recepte. I s tim što budemo imali pohranjeno u novčaniku, moći ćemo se jako vrlo lako, jednostavno i brzo identificirati prilikom korištenja nekakvih servisa. Ali ne samo u Hrvatskoj, to je najvažnija stvar u cijeloj priči, ne samo u Hrvatskoj, već u svim zemljama Europske unije. Jako volim ovaj rad u Europskom parlamentu, daje ti taj osjećaj da radiš nešto vrijedno, nešto kvalitetno, nešto korisno, nešto što će biti primjenjivo, nešto što će poboljšati kvalitetu života građana i građanki Europske unije. Da, dobar je osjećaj. Radni dan u Strasbourgu je raznolik, užurban i pun događanja, sastanaka i druženja. Dan je vrlo dugačak i obično traje do kasnih večernjih sati. Život na nekoliko adresa nije jednostavan, ali nosi brojna zadovoljstva i zanimljivosti. Naravno, živim u Rijeci, kao što znate, letim iz Zagreba, živim u Briselu i u Strasbourgu, u hotelu. To je vrlo interesantno, kada iz Brisela se moramo preseliti u Strasbourg da odradimo plenarnu sjednicu, tada ogromne sanduke koje inače držimo pred vratima naših ureda, punimo se stvarima koje su nam potrebne, da su prazni dokumenti, neke osobne stvari, sve što nam može trebati u Strasbourgu. Interesantno je zapravo cijeli Europski parlament iz jedne države seli u drugu. Tako će u četvrtak na večer sve ići u suprotnom pravcu. Seoba parlamenta između Brisela i Strasbourga zvuči kao zanimljiv pothvat, no je li zaista neophodan? Pandemija je pokazala da parlament može funkcionirati i samo na jednoj lokaciji. Da to može biti samo u Briselu. Međutim, veliki su otpori, zato što dolazak u Strasbourg, Europski parlament košta stvarno velike novce. No, mislim da se tu neće tako lako ništa promijeniti. Ne da Strasbourg parlament donosi mu značajne prihode. Živi je to organizam u koji smo zaista rado zavirili.